Namaste svima. Evo danas nastavljam sa serijalom čitanja iz naših yoga priručnika. Za temu danas odabrao sam rad, budući da puno ljudi, pa čak i yoga praktikanata ima problema upravo sa vratnom kralježnicom. Iz knjige Sukshma Vyayama Yoga. Znači ovdje sam ja u početku pisao o mobilnosti. I onda sam išao topološki regiju po regiju zašto su bitne. Većina ljudi danas ima problema s vratnom kralježnicom zbog krive posture prilikom sjeda ili stajanja, puno boravka na računalu, vrat ode tu, glava ode tu, krivog spavanja ili krive upotrebe mobitela. Često kad se mobitel fiksira između vrata i ramena, a isto tako yoga učitelji i yoga praktikanti znaju imati povrede zbog stoja na glavi i takvih vježbi gdje nepravilno opterećuju vratnu kralježnicu i onda s vremenom kad se sve te male mikrotraume zbroje dođe do velikog problema. I zato smo mi ovdje u ovoj knjižici opisali Pavan Muktasan seriju 1 ili cijeli taj sistem antireumatične skupine vježbi ili vježbi za odličnu cirkulaciju energije, mi zovemo vježbe mikropokreta ili Sukshma Vyayama Yoga. Dobrobiti vježbi za vrat i glavu, one uklanjaju stres, napetost i težinu iz vrata i ramena te poboljšavaju vratnu cirkulaciju i priljev krvi i kisika u mozak. Poboljšavaju i vid. One uklanjaju energetske blokade iz područja vratne kralježnice, što omogućava nesmetan tok energije do viših energetskih centara poput ajna čakre i krunske čakre. Naš vrat je mjesto gdje se susreću emocije i razum. Emocije, srce, razum, mozak. Bojno polje je vrat. Tako ja često znam reći. To je most između srca i mozga. Svaki konflikt između ovo dvoje donosi napetost u ovoj regiji. Vježbe za ovu regiju balansiraju štitnjaču te pomažu da ne zadržavamo ništa negativnog u sebi te da se slobodno izrazimo. Zvuk po yoga filozofiji se stvara u prvoj čakri, ali se manifestira ovdje u grlenoj kroz zvuk, kroz jezik, kroz izražavanje. Zato mnogi ljudi koji čuvaju u sebi taj stres, strada štitnjača. Da bi se oslobodili tih problema, da bi se naučili izražavati, upravo tome služe ove jednostavne vježbe. Nekoliko je tu i kontraindikacija, osobe sa spondilozom i hernijom diskova trebaju izbjegavati kruženje i savijanje glave prema dolje, kako postoje neke variacije. Znači, najjednostavnija vježba je okret glave desno-lijevo. Ovdje udahnete, okrenete, izdahnete. Udahnete, izdahnete. Udah, izdah. Udah, izdah. Na taj način otključavamo energiju vrata, imamo lateralnu fleksiju, udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah, udah, izdah, sredina. Imamo to kruženje, znači pola kruga gore, udišemo, pola kruga dolje izdišemo. Ili drugi smjer. Kao da vrhom nosa crtate krug. Imamo gore dolje. Antefleksiju, retrofleksiju. Znači uvijek je dobro početi sa ovim pokretom, u slučaju da imate problema sa krvnim pritiskom,
pa krenete na ovaj način u vježbe, možete si pogoršati. Znači uvijek izdah dolje, udah gore. Izdah dolje, udah gore. To. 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 Ovo je izuzetna vježba koja u stvari stimulira bitne ovdje energetske točke koje upravljaju cijelom posturom. Točke ovdje iza su bitne za oči, možete si poboljšati brojne probleme glaukom, suhoću u očima, znači samom masažom. Međutim, mi ovdje vježbama i pokretom stimuliramo te akupresurne energetske centre. Tako svaku vježbu možete raditi 9 puta, 10 puta, čak kruženje 2-3 minute. Izuzetno za ljude koji prakticiraju meditaciju, jako je bitno prije meditacije na nježan i spor način, mekan način, napraviti kruženje. Tad meditacija može biti puno dublja, postura će biti bolja, bit će vam lakše sjediti, neće vas kičma ući u kifotičan, pogrbljen položaj, kukovi će se isto tako na nježan način otvoriti. To su tako neke jednostavne vježbe bile. Isto ono što možete napraviti ako vas boli vrat, možete masirati ovu ovdje točku između palca i kažiprsta. Ovom točkom ili marmom ja većinom pomažem ljudima kod brojnih tegoba, znači jednostavno pumpate. 1 sekund otprilike, jedan izdah, naćete tu mali brežuljak, zna biti jako neugodno. Jedna ruka, druga ruka otprilike 60 puta. Isto tako postoji, pošto je ovdje regija kralježnice, tada možete ovo raditi palcem. Masirat jedan palac, drugi palac, jedan palac, drugi palac. Ili jednostavno masirat neposredno ispod nokta ovu regiju, pa tako i cijeli palac. Na taj način ćemo ukloniti te blokade unutar tih meridijana i poboljšati cirkulaciju energije, tako da se vratna kralježnica i cijela kralježnica ponašaju puno bolje, mobilnije, ali i stabilnije. Eto, toliko od mene za danas. Ako imate kakva pitanja, slobodno pišite. Isprobajte vježbe, dijelite ih dalje. Pišite iskustva. Namaste.